Govoriti o suncu znači govoriti o rađanju i odrastanju. Jer prošlo je 10 godina kako se grupa entuzijasta okupila i osnovala udrugu Sunce, koja je trebala biti udruga koja će se baviti problemima zaštite okoliša. Ja sam u udrugu Sunce došla malo nakon njenog osnivanja, početkom 99. godine i vrlo aktivno sam sudjelovala u njenom radu do početka 2001. I to je bilo vrijeme kad je tu puno ljudi se uključivalo, i starih i mladih. Bilo je puno entuzijazma mladenačkog poleta, puno energije uloženo u te prve dane i prve godine zapravo Sunca. Nije bilo lako u to vrijeme govoriti o problemima u gradu Splitu jer ih je bilo jako puno. Pokušali smo govoriti samo o lokalnim problemima, o otpadu. Dokazati da Split nije samo grad velikih sportaša i lijepih djevojaka, već da je to grad ljudi kojima je stalo do njegova cjelokupnog izgleda, jedan je od razloga predstavljanja izložbe naziva I to je to u organizaciji Udruge prijatelja prirode Sunce. Ovom izložbom postavljenom u prostorijama fotokluba Split i Sprednjega u Marmontovoj ulici, a koja je primjetla veliku pozornost i čuđenje prolaznika, željelo se, kako saznajemo, progovoriti o problemima s kojima se susrećemo svaki dan, o nečistom okolišu. Razmišljali smo što bi bilo udarne teme za Split kao grad, koji je divan, krasan, sa povijesću svojom, ali koji ima svoj veliki mana. Svi smo se jednoglasno složili da je to otpad. Naime, koliko god pokušava se u Splitu riješiti problem otpada, ostaje nam uvijek bolna točka Karepovac i užasni izgled grada, iako se čistoća pokušava truditi da uredi, ali je pitanje možda i navika ljudi, ali i jednog neadekvatnog načina sakupljanja smeća. Simboličan naziv programa Otpad od nužnog zla do korisnog dobra nastao je još s početkom rada udruge. Naime, već tada su aktivnosti udruge bile usmjerene na program otpad u smislu ispunjenja zakonskih normi da se sve vrijedne sirovine sukladno zakonu moraju iskoristiti i odvojeno prikupiti. Već tada je udruga organizirala akcije ispred Coca-Cole u smislu upozorenja proizvođačima ambalažnog otpada, krenula sa prvim postavljanjem spremnika za odvojeno prikupljanje papira na gradskom kotaru Mertojak još davne 2000. godine, da bi 2001. godine osmislila i kutiju za odvojeno prikupljanje papira koju ćete danas naći u svim uredima širom grada Splita. 2005. godine udruga kreće s kupovinom spremnika za istrošene baterije u svrhu izdvajanja dijela opasnog otpada iz kućanstava. Udruga Sunce prva je u Splitu počela s odvojenim prikupljanjem papira i starih baterija. Kažu, ako se građanima ne omogući kvalitetno razdvajanje otpada, pomake je teško očekivati. Sunce sa edukativnim aktivnostima i suradnjom sa odgojno-obrazovnim institucijama započelo već 2000. godine, kada smo pokrenuli već jedan projekt edukacije. I od 2000. godine ta edukacija sa ponekad većim, ponekad manjim intenzitetom traje pa sve do danas. Možemo se pohvaliti da smo 2007. godine u sklopu programa edukacije educirali 1800 učenika i na tim različitim aktivnostima u sklopu programa, to budu i radionice, predavanja, škole u prirodi, sudjelovalo je ukupno 85 nastavnika. Djeci je potrebno od malena educirati o zaštiti okoliša i važnosti zapravo zaštite okoliša, budući da na njima ipak ostaje budućnost. Oni su jako, jako simpatični, evo baš su kolegice jako oduševljeni njihovom reakcijom, jer daju tako konstruktivne i pametne ideje
koje bi, ja se nadam, stariji trebali ih poslušati, a jednog dana će oni biti odrasli ljudi koji će odlučivati o nečemu i ako im se sada već usade određene stavovi i određene načela i principi, ja se nadam da će učiniti ovaj svijet puno ljepšim i ugodnijim. Osim što radimo sa učenicima, na programu radimo i direktno sa nastavnicima i to najčešće u sklopu međužupanijskih i županijskih stručnih vijeća, kada držimo predavanja ili predstavljamo neke svoje aktivnosti u okviru programa. Jedan važan produkt ovog programa je zapravo CD-ROM otpad, koji je nastavno sredstvo i pomagalo za edukaciju otpadu. I za njega je, osim nastavnika u Splitsko-dalmatinskoj županiji, pokazalo interes i nastavnici diljem Hrvatske. Rješenja već postoje, no proći će još mnogo vremena prije nego u Hrvatskoj u potpunosti zažive. Kako bi mladi postali svjesni važnosti odvojenog prikupljanja otpada, udruga je na CD-ROM-u pripremila i niz zanimljivih videomaterijala o novim načinima zbrinjavanja otpada. Program Zeleni telefon Udruge Sunce krenuo je s radom daleke 1999. kao dio projekta Mreža zelenih telefona Zelene akcije. Taj program je i danas aktivan u udruzi, dakle najstariji program udruge koji zaprima pozive građana i ostvaruje građanima pravo na informacije u okolišu, ali i sudjeluje za pojedine prijavljene slučajeve u upravnom postupku u svrhu rješavanja istih. U sklopu programa Centar znanja nalazi se i knjižnica koja je zapravo se nadopunjavala od samog osnutka udruge i danas fond čini oko 700 knjiga, 50-ak stranih časopisa i 50-ak domaćih časopisa, imamo brojne CD-ROM-ove i knjižnica je otvorena za sve građane Splita koji najprije moraju postati naši podržavajući članovi. Kroz rad na međunarodnoj i nacionalnoj razini pokušali smo utjecati na važne nacionalne strategije. Ja vjerujem da smo jednim velikim dijelom i uspjeli, ali ono što važnije je da smo uspjeli pogurati konkretne odluke kao što je proglašenje Parka prirode Lastovsko otočje. Udruga Sunce, pravi naziv je Udruga za prirodu, okoliš i održivi razvoj Sunce, je utemeljena 1998. Od tada provodimo razne projekte vezano zaštitu prirode, zaštitu okoliša i edukaciju stanovništva i javnosti. Pa se upravo zbog toga i sada nalazimo na Lastovu, otoku koji za neki mjesec dana postaje park prirode. Osigurali podršku u mudrijem upravljanju prirode, proveli smo i niz stručnih istraživanja, u prvom redu kartiranje morskih vrsta i staništa, ali i kartiranje rasprostranjenosti vidre, flore i herpetofaune pojedinih područja. U ovome svemu pomagali su nam brojni volonteri. Trenutačno koordiniramo gotovo 40 volontera za kartiranje morskih vrsta i staništa. Cilj je i dalje raditi na ovome, prikupljati podatke, nužde za uspostavu međunarodne mreže zaštićenih područja Nature 2000 i što je još važnije, ispravno upravljanje svim tim područjima. Brojnost projekata i brojnost aktivnosti u Suncu pokazalo je potrebu za promjenama u organizacijskom razvoju udruge i tako je 2004. godine održana prva radionica strateškog upravljanja udruge,
A 2005. godine dobili smo od Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva institucionalnu potporu koja je stvarno dala, reći, neka krila razvoju, institucionalnom razvoju udruge. Također, 2006. godine uz potporu AED-a dobili smo jednu mentorsku podršku za provođenje sustava osiguranja kvalitete neprofitnih organizacija, takozvani SOKNO sustav, i mi smo ga tada započeli provoditi u udruzi i danas taj sustav provodimo samostalno. Sunce je danas faktor priznat ne samo u granicama Splita, županije i Hrvatske, već i izvan naše zemlje. I to potvrđuje i nagrada koju je ove godine Sunce dobilo od Svjetskog fonda za zaštitu prirode WWF-a. Sunce je svoj rad od uvijek temeljilo na suradnji sa pojedincima, institucijama, ali ponajprije udrugama. Počevši od onih malih lokalnih udruga koji su nam bili važan partner u ostvarivanju naših ciljeva i ciljeva u zaštiti prirode, do velikih međunarodnih organizacija kao što su Svjetski fond za zaštitu prirode i Greenpeace, koji su nam pomogli da i u Hrvatskoj progovorimo o važnim i velikim međunarodnim problemima. Djelovali smo kroz niz mreža organizacija, međunarodnih, IBI-a, C-Web-a, zatim djelovali smo na nacionalnoj razini kroz Zeleni forum, trenutačno i još uvijek najvećom nacionalnom mrežom okolišnih organizacija u Hrvatskoj. Također i kroz forum organizacija civilnog društva Splitsko-dalmatinske županije. Kroz suradnju doprinijeli smo ne samo ostvarivanju civilne organizacije, već i ostvarivanju ciljeva u razvoju civilnog društva. Vjerujemo da ovi 10 godina su tek prva stepenica u razvoju Sunca, jer Sunce može još mnogo napraviti. Dokaz tome su brojni projekti, među kojima bi sigurno istakli i otok Lastovo i ostale srednje dalmatinske otoke koji su centar interesa Sunca, jer našu obalu treba sačuvati, naše ljepote treba zadržati za buduće generacije. Prema tome, mi mislimo i globalno i lokalno, i na taj način će se Sunce dalje razvijati.